Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim fini čokoladni kolač bez jaja, kojeg mnogi znaju i pod popularnim nazivom crnac bez jaja. To je slastica koja vam neće oduzeti puno vremena, a njezin sočan čokoladasti okus zaista je fantastičan. U veću posudu sipamo 2 čaše glatkog brašna, od kojih svaka ima zapreminu 200 ml, pa dodajemo čašu i pol šećera, i 1 vanilin šećer. Trebamo i 2 čajne žlice kakaa koje ćemo prosijati. Dodajemo i 2 čajne žlice sode bikarbone, nakon čega sve treba ručno izmiješati pjenjačom. Nakon toga treba uliti 2 čaše jogurta, te 1 čašu ulja, pa sve ručno izmiješati da se dobije smjesa bez grudica. Za protvan veličine 33 x 19 cm iskrojila sam papir za pečenje, pa ću u njega sipati smjesu za biskvit. Biskvit se peče u zagrijanoj pečnici na 200 stupnjeva 30 minuta. 10-ak minuta prije nego što je pečenje gotovo, napravit ćemo preljev. U posudu na štednjaku ubacit ću 10 žlica mlijeka i 6 žlica šećera. Narezat ćemo i dodati 100 g margarina ili maslaca, te isto toliko natrgane čokolade za kuhanje. Sve uz miješanje zagrijavamo na laganoj vatri da se svi sastojci otope. Nakon toga preljev ostavljamo sa strane. Kolač je pečen, pa ga vadimo iz pečnice. Odmah ćemo preokrenuti protvan u kojem se pekao, te ga podići. Oprezno ću ukloniti papir za pečenje, pa vratiti protvan i ponovo preokrenuti kolač. Dok je još vruć, kolač treba narezati na manje komade, pa žlicom ravnomjerno po njemu sipati preljev. Ostavljamo ga da se ohladi preko noći prije serviranja. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!